To su genitalni herpes blisters. Genitalni herpes mjehurići su jedan od najčešćih simptoma herpes simplex virusa, HSV. Iako se plikovi ili rane mogu pojaviti i na ustima, na licu ili u anusu, vrlo je uobičajeno da se pojave oko genitalnog područja i muškaraca i žena koje su zaražene. Izgled ili povratak mjehurića je obično poznat kao izbijanje ili epizoda, budući da je virus neizlječiv, većina ljudi s herpesom ima više struke ponovne pojave tijekom svog života. Postoje dva poznata oblika herpes virusa koji uzrokuju mjehuriće, HSV-1 i HSV-2. HSV-1 prolazi kroz kontakt s nekim tko je zaražen, često kroz dijeljenje odjeće ili pribor za jelo. Ovaj oblik virusa češće pogađa usta i lice, uzrokujući čireve. HSV-2 se obično prolazi kroz seksualni kontakt i znatno je vjerojatnije da će uzrokovati genitalne žuljeve, kao i mjehuriće na nogama i stražnici. Prvi znak mjehurića je obično osip na zahvaćenom području, koji može biti svrbeži ili neudoban. Male, crvene bumpš će se razviti i postati mjehurići i oni svibanj pojaviti ispunjen tekućinom ili tekućinom. Te blister s na kraju praska, stvarajući ono što je poznato, kao herpes čireve. Nakon nekoliko dana, bolovi počinju krasti i zarastati, te na kraju vraćaju kožu na svoj pravilan izgled. Kod nekih bolesnika ovaj se ciklus odvija svakih nekoliko tjedana, dok se kod drugih vrlo rijetko javlja nakon početnog izbijanja kod ženskih bolesnika, na mjehurićima, cerviksu i cijeloj vagini javljaju se mijehurići genitalnog herpesa. Muškarci imaju tendenciju da ih imaju na penisu i skrotumu. Oba spola su iznimno zarazna tijekom aktivnog izbijanja s mjehurićima, a seksualne aktivnosti treba izbjegavati, a bilo koji znak rane ostaje. Iako određene metode zaštite od barijera, kao što su kondomi mogu pokriti dio zahvaćenog područja i smanjiti šanse za prijenos, još uvijek postoji i mogućnost prenošenja virusa. Također je važno napomenuti da, iako je vjerojatnije da će osoba zaraziti virus od nekoga s prisutnim jehurićima ili ranama, zaraženi partner može ga proći u bilo kojem trenutku. Iako je herpes neizlječiv, vrlo rijetko ima ozbiljne posljedice na pacijentovo opće zdravlje. Postoji nekoliko dostupnih antivirusnih lijekova koji mogu pomoći smanjiti učestalo žuljeva genitalnog herpesa i učiniti napade kraćim kada do njih dođe. Za liječenje plikova sami, neke tematske masti mogu pomoći smanjiti bol i nelagodu uzrokovanu izbijanjem. Postoji nekoliko biljnih lijekova kao dobro, ali mnogi zdravstveni stručnjaci preporučuju savjetovanje liječnika prije pokušaja alternativnih oblika liječenja.